U godini, kao što smo čuli, u kojoj slavimo i 100. rođendan Gradskog muzeja Požega, Požežankama i Požežanima nije mogao pristići ljepši poklon od toga da svoja vrata otvori obnovljeni prostor hrama prošlosti, ali i hrama budućnosti. Županija smo koja korača naprijed, ali pri tome nikada ne smijemo zaboraviti našu povijest i ljude koji su ovim ulicama koračali prije nas. Ovo mjesto već stoljeće odgaja brojne generacije, priče bogate priče o Požegi, našoj slavonskoj Ateni, gradu koji je sjedište povijesti, kultura, društva i gospodarskoj snagi Požeško-slavonske županije. Uvjerena sam kako će u ovom novom ruhu Gradski muzej Požega i u godinama koje dolaze odgajati brojne generacije, prenositi naše temeljne vrijednosti i upoznati ih s brojnim povijesnim licima grada koja su dala svoj obol u izgradnji svega onoga što naša Požega danas jest.